ir stada savo, din adnime lebizdi eš pazis, da ganišta ne zades izlog, da ganišta ne zades izlog. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Predraga braćo i sestre, dragi prijatelji, dok vas srdačno pozdravljam, želim danas sebe i vas podsjetiti na nevjerovatnu činjenicu. Mi se okupljamo kao crkva, dakle zajednica Božih izabranika, kao braća i sestre koje je Bog sam po svetom krštenju učinio za sol zemlje, za kvasac čitavoga čovječanstva, za svjetlo ovoga svijeta i naše povijesti. Možemo biti na izvana još tako nemoćni, nejaki, malobrojni, na prvi pogled neefikasni, ali ipak smo Kristovo mistično tijelo. Dakle, u Božjem naumu onaj instrument, oruđe, po kome unatoč našoj nedostojnosti Bog spašava i izvlači iz tame današnji svijet. Zato na početku ovog našeg zajedničkog čina vjere, što je slavlje Euharistije, probudimo u sebi svijest odgovornosti za spas ovoga svijeta, za svjetlost u ovome svijetu. Povežimo se u iskrenoj, poniznoj ljubavi. Pomislimo na svu braću i sestre, ponajprije naše nadbiskupije, zatim čitave crkve. Priznajmo i svoje slabosti, svoje duhovne nemoći, ali povjerujmo izrazito, jako svjesno, da je Bogu sve moguće, upravo da čini po nama dobra djela. Probudimo onu vjeru koja je imala blažena djevica Marija, osobito kada je čula, Bogu je sve moguće. Moguće je po nama činiti velika djela. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Tvoj je Sin podnio za nas muku križa, da nas otme od đavolske vlasti. Podaj nam milost uskrsnuća. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen.
Čitanje dijela apostolskih. U one dane ustade u vijeću neki farizej imenom Gamalijel, zakonodavac, kojega je poštovao sav narod. On zapovjedi ljude da ljude načas izvedu, pa će vijećnicima: Izraelci, dobro promislite što činite s tim ljudima. Da prije nekog vremena podiže se Teuda, tvrdeći da je netko juzanj prista oko 400 ljudi. Pis maknut, i sve mu se pristaše razbježaše, i netragom ih nesta. Nakon toga, u dane popisa, podiže se Juda Galilejac i odvuče narod za sobom. I on propade, i sve mu se pristaše raspršiše. I sad evo, kanite se, velim vam, tih ljudi i otpustite ih, jer ako je taj naum ili to djelo od ljudi, propast će. Ako li je pak od Boga, nećete ga moći uništiti, da se i Bog u ratu ne, da se i s Bogom u ratu ne nađete. Poslušaju ga, pa dozovu apostole, išibaju ih, zapovjede im da ne govore u ime Isusovo, pa ih otpuste. Oni pak odu ispred vijeća, radosni što bijahu dostojni podnijeti pogrde za ime. I svaki su dan u hramu i po kućama neprestance učili i navješćivali Krista Isusa. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Zajedno molim Gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svoga, da uživam milinu Gospodnju i dom njegov gledam. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Vjerujem da ću uživati dobra Gospodnja u zemlji živih. U Gospodina se uzdaj, o junači se, čvrsto nek bude srce tvoje, u Gospodina se uzdaj. Zajedno molim Gospodina da živim u domu Gospodnjem. Aleluja, aleluja, aleluja. Krist uskrišen od mrtvih više ne umire, smrt njime više ne gospoduje. Aleluja, aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme ode Isus na drugu stranu Galilejskog, Tiberijatskog mora. Slijedilo ga silno mnoštvo, jer su gledali znamenja što ih je činio na bolesnicima. A Isus uziđe na goru i ondje sjeđaše sa svojim učenicima. Bijaše blizu Pasha, židovski blagdan. Podigavši oči i ugledavši kako silan svijet dolazi k njemu, upita Isus Filipa: gdje da kupimo kruha da ovi blaguju? To reče kušajući ga, da znao je što će učiniti. Odgovori Filip: za 200 denara kruha ne bi bilo dosta da svaki nešto malo dobije.
Kaže mu jedan od njegovih učenika, Andrija, brat Šimuna Petra, ovdje je dječak koji ima 5 ječmenih kruhova i 2 ribe. Ali što je to za tolike? Reče Isus, neka ljudi posjedaju, a bilo je mnogo trave na tome mjestu. Posjetaše dakle muškarci, njih oko 5000. Isus uze kruhove, zahvali pa razdijeli onima koji su sjedili, a tako i od ribica koliko su god htjeli. A kad se nasitiše, reče svojim učenicima, skupite preostale ulomke da ništa ne propadne. Skupiše dakle i napuniše 12 košarica ulomaka, što od 5 ječmenih kruhova pretekoše onima koji su blagovali. Kad su dakle ljudi vidjeli čudesni znak što ga Isus učini, rekoše, ovo je uistinu prorok koji ima doći na svijet. Kad Isus dozna da kane doći, pogubiti ga i zakraljiti, povuče se ponovno u goru posve sam. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Aleluja, aleluja, aleluja. Evo, dragi prijatelji, u 6 sati na večer je počela zabrana kretanja po vanjskim ulicama i mi smo dakle okupljeni zato da se možemo jače kretati svojim unutarnjim svijetom koji je svakako bogatiji od ovog vanjskog svijeta kojeg inače radi posmatramo i divimo mu se. Slušali smo bogatu riječ Gospodnju. Ja ću se zaustaviti samo na nekim vidicima jer ćemo tu cjelovitu riječ Božju i drugim prilikama tumačiti toliko više o Isusovom čudotvornom umnažanju kruha. Htio bih da se podsjetimo na ovo. Koja to još ustanova ima tako dugačak kontinuitet kao crkva Kristova? Toliko puta su joj toliki prorokovali kraj, ona se ipak veća i raste. Da, crkva se mora uvijek većati i rasti, jer je to osnovni princip života, a Bog je tajna života, to je osnovni princip ljubavi, a Bog je ljubav. Ipak mi još kao kršćani premalo, bilo po kvantitetu, bilo po kvaliteti, rastemo. Premalo dakle dosljedno svjedočimo snagu Božje ljubavi. Upravo zato, kako znate, redovito u uskršnjem vremenu čitamo apostolska dijela. Sjećate da smo još u korizmi govorili da je uskrs proljeće, duhovno proljeće crkve. Apostolska dijela svjedoče kako je prva crkva unatoč tolikim poteškoćama rasla, cvjetala, donosila obilate plodove. Rasti, reko smo, osnovni je zakon života. Budimo zato danas jedne strane, predraga braćo i sestre, vrlo ponizni. Priznajmo kako ima i u našim zajednicama, crkvenim, župskim, drugim, puno slabosti, kako ostajemo svi jako osjetljivi, kako često i među nama zavlada zavist, kako bismo svi voljeli imati priznanja, prva mjesta, uspjeh i tako dalje. Apostoli pak u današnjem čitanju izjavljaju kako su
citiram doslovce, radosni što bijahu dostojni podnijeti pogrde za ime. Neobično. Najprije, za koje i čije ime? Zna se, za ime Isusovo, bolje za Isusa Krista samoga. Ali, zašto bi trebali biti radosni zbog pogrđivanja, radosni zbog ponižljivanja, radosni zbog patnje i svega što su morali pretrpjeti? Ponajprije, baš ovakva formulacija je tipična semitska, istočna. Oni, apostoli i učenici, bili su radosni jer su bili dostojni da pokažu Isusu svoju pripadnost, svoju ljubav, svoju zahvalnost. Danas smo, naime, zbog mentaliteta, kulture u kojoj živimo, izgubili pravu svijest i o tome tko je Isus, a i mi kome pripadamo. Veliki sociolog Bauman govori o tekućoj stvarnosti. Ništa nije stabilno. Nemamo stupove na kojima živimo. Moguće je sve ovako ili onako. Na neki način smo samodostatni, slični mitskom grčkom mladom čovjeku koji je toliko se divio svojoj ljepoti tjelesnoj, gledajući u rijeku, diveći se svojoj ljepoti da se je utopio. Evo tako smo na neki način, to je tipična oznaka nas ljudi danas, zagledani u svoju vlastitu vanjsku ljepotu, da se izgubimo. Zato je važno ovo razmišljanje. Ponajprije kad kažemo ime, znamo da je jedno ime nad svakim imenom, to je ime Isusa Krista. Pred tim imenom trebamo poklekivati svi. Kad kažemo poklekivati, znači da mu damo priznanje i štovanje kako pripada Bogu samemu. Dakle, kad izgovorimo, kad čujemo to ime, trebalo bismo odmah nekako živo, ushićeno i svestrano okušati svu neizrecivu radost. Klasici bi rekli, mi danas to ne volimo, svu slatkoću te stvarnosti. Slatkoća tu znači ono što nas najbrže ozdravlja. Kad uzmem slatkost, šećer, odmah mi postane bolje, jer šećer odmah djeluje. Ljubav do Krista odmah djeluje u čitavom našem biću. I tako bi trebalo, kada izgovorimo ime Isus, da kao šećer čitavo moje biće prožme, daje mu snagu i radost. Da trebamo otkrivati da nema druge stvarnosti osim Bogočovjeka Isusa Krista koji nama nosi tu punoću. On je sve. I sva naša povijest, i sva naša sadašnjost, i sva naša budućnost. Jedina sigurnost u sve kozmičkom i u svem apsolutnom smislu života. Tko do sada nije to osobno molitveno okusio, jer nije ozbiljno shvatio i proučio svoj život, pa i ogroženost svoga života, što svjedoči danas virus, tko to nije osjetio, jasno je da nije mogao osjetiti svu izazovnost svoga života. Dakle, rekli smo da je tipično za naš današnji svijet tekuće stvarnosti da živimo nekako bez konstanti, stalnosti, stupova. I zato govorimo o relativnosti. Papa Benedikt XVI.
govori o apsolutizaciji relativnosti. Ona nam danas vlada. Tko pak otkrije ko je Isus, otkrije i drugu stvarnost. Što je za mene, za moje nutarnje zadovoljstvo jako važno. Otkrijem odmah kome pripadam. Ja nisam više ničije biće, nego osoba koja nekome pripada. Svatko sa normalnom pameću, logikom, smislom, poznavanjem vrednosti života, zna da pripadati Kristu, nema ni jedne druge alternative. Samo ova pripadnost mi daje apsolutnu sigurnost. Ništa drugo nije ni izdaleka slično činjenicom da pripadam Isusu Kristu, da znam čiji sam sin, kćerka. Tko ima dakle to iskustvo pripadnosti Isusu, dobiva, i to je sada važno, za takozvanu mistagogiju, uranjanje u duhovni svijet, dobiva u sebi, po daru Božjega duha, integralnu spoznaju. Mogli bismo mirno reći neki pravi duhovni instinkt. To nije više instinkt životinja, već u duhovnom životu dobivamo taj unutarnji instinkt. Knjiga Otkrivenja, koja najviše govori o tom mističnom suživotu, zato govori da svatko koji ima taj odnos do Boga dobiva u srcu bijelu pločicu. I na toj bijeloj pločici piše sve ono što ne mogu razumsko utemeljiti, ali u dubini svoga bića znam da sam voljen, da nekome pripadam, da je on moj apsolutni garant, štit koji me vodi. Takav čovjek dakle dobiva unutarnji identitet ili, rekli bismo, duhovnu šifru pripadnosti. I znam da samo ja imam taj odnos preko te šifre do Krista i on do mene. Zato su sveci tako originalni, tako osebujni. Po tom duhovnom instinktu iskustveno znam da se moram veseliti, ako mogu njemu, imenu Isusovu, pokazati svoju pripadnost. Baš pokazati. Zašto? Jer tek onda kada pokazujem ljubav, znam da napredujem, da se približavam. Rekli bismo, to je dinamika moga života. I samo onda kada baš pokazujem tu ljubav, znam da opravdam svoj život, da sam ga utemelio i da smijem živjeti, da, kao što su rekli apostoli, da smo dostojni bili trpjeti ili doživljavati ponižavanje sa strane drugih. Dakle, taj duhovni instinkt zahtijeva od mene da mu se sve više i više bližim, i za cijenu poteškoća, nerazumijevanja, suprotstavljanja, jer samo tako mogu očitovati svoju ljubav. Naime, onaj koji voli zna iz unutarnjeg iskustva ljubavi da mora pokazivati svoju blizinu, svoju jakost ljubavi, svoju nesavladivu čežnju da postane sličan voljenome. Ako nekoga volim, hoću mu biti sličan. To je osnovni zakon ljubavi. Gledajte, zar to ne očituju već mala, najmanja djeca? Kako se vesele da mogu mami pokazati da napravi prvi korak, izgovori prvu riječ, da joj može nešto dati, da joj može nešto recitirati. Mi moramo znati da smo djeca Božja i da je važno dakle da svomu spasitelju Isusu pokažemo tu ljubav.
Zar ne čini tako svaki autentičan zaručnik, zaručnica prema svome izabranome? Kako će se inače približiti, kako mogu sklopiti savez bračni, ako nisu najprije to pokazali? To su znali već stari ljudi, zato je osnovno pravilo bilo već kod Rimljana, non progredi, regredi ist. Kako brzo ne napreduješ, odmah nužno nazaduješ. Samo onaj, dakle, tko stalno napreduje, može biti i unutarnje zadovoljan. Ne mogu ići u natraške, a biti srećan da propadam. Zar bi se smjela samo u crkvena zajednica drugače ponašati? Evo zašto je tako važno da upravo u ovo vrijeme Uskrsa idemo tim putem i da vidimo kako je svaka zavist, svako traženje samoga sebe, svaka destruktivnost u osnovi protiv ljubavi, protiv zakona života. Crkva, braćo i sestre, to smo dakle mi, kao sakramenat spasenja, treba ponovno zaživjeti tim osnovnim mističnim kretanjima, snagom. Mi možemo spasavati, i to je važno okušati, druge samo toliko koliko iz trenutka u trenutek pokazujemo da nas Krist sve više i više privlači. Koliko više nas Krist privlači, koliko više je u nama uzdizanja ka cilju, ka Kristu, ka suncu, time nužno podižemo čitav svijet ka svjetlu. Evo, molimo na ovoj svetoj misi da bi se to s nama stvarno događalo. Pomolimo se, braćo i sestre, Gospodinu, koji nas voli i vodi pravim putem u život. Za papu, biskupe, svećenike, redovnike i redovnice, da žive uzorno u vjeri pred Božjim narodom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za čovječanstvo, da se organizira u poslu, kako bi svi ljudi imali potrebno za svakidašnji život, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve Kristove vjernike, da se revno okupljaju nedjeljom i blagdanima na euharistijsku gozbu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za progonjene kršćane, da iskuse Isusovo blaženstvo o progonjenima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokojne, da dožive radost udjela u nebeskoj gozbi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kriste, živote i uskrsnuće naše, ti si na križu predao Ocu, da bi ljudski rod spasio od vječne osude i omogućio nam dar vječnog života u slavi nebeskog kraljevstva. Osposobi nas da bismo u toj vjeri i mi radosno živjeli s tobom i jedni za druge, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo za sve članove naše nadbiskupije, da bi voljeli čitavim svojim bićem svakoga dana pokazivati svoju ljubav prema Bogu, prema crkvi, prema spasenju svijeta. Gospodine Bože, slavimo otajstvo muke smrti uskrsnuća Tvoga Sina. Usliši nam molitve i daj da po Isusovim zaslugama budemo dionici nebeskih radosti.
Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Nek mine, Majko, s lica Tvog, ta tuga duboka. Gle, Sina Tvoga premilog, pun slave, Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, naše prinose. Pomozi da sačuvamo što smo dobili i postignemo što si pripravio po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je križ žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. Pobjedom nad grijehom on sav svemir diže i obnavlja, a čovjeku vraća puninu života. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka: Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere,
Tvoju smrt, Gospodine, navještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrše je u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Stanislavom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih k svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života. S blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Zar nam nije Bog Otac dovoljno pokazao svoju ljubav, slavši nam svoga Sina čak u smrt da bi nas otkupio? Zar samo mi da ne bismo pokazivali ljubavi prema Bogu? Pokušajmo se svi sabrati u jedan sam glas, bilo gdje smo, i pjevajmo Ocu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista, jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Mir Gospodni bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Jagnjanče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagnjanče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jagnjanče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir.
Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Pomolimo se. Čuvaj, Gospodine, svoje krštenike trajnom dobrotom. Mukom i smrću Tvoga Sina smo otkupljeni. Daj da se radujemo njegovu uskrsnuću po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Bože, stvoritelju svijeta, svemogući i milostivi, koji si iz ljubavi poslao svog Sina u svijet, kao liječnika duše i tijela, pogledaj svoju djecu, koja se u ovom teškom trenutku zbunjenosti i zabrinutosti u mnogim regijama Europe i svijeta obraćaju tebi, tražeći snagu, spas i olakšanje. Oslobodi nas bolesti i straha, izliječi bolesne, utješi članove njihovih obitelji, daj mudrost našim poglavarima, snagu i nagradu liječnicima, medicinskim sestrama i volonterima i vječni život za umrle. Ne napuštaj nas u trenutku kušnje, već nas izbavi od svakog zla. Molimo Tebe, koji sa Sinom i Duhom Svetim živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Sveta Marijo, Majko zdravlja i nade, moli za nas. Dozvolite, draga braćo i sestre, da vas ponovno pozovem, da mislimo i na sutrašnji dan, kada je blagdan svetoga evanđelista Marka,
pa tako i neka naša braća svećenici slave imendan, monsignor dr. Marko Čolić, preporučujem ga u molitve i za njegovo zdravlje, vi svi znate da mora hodati na dijalizu. Drugi naš svečar je prečasni Marko Trošt, župnik u Nišu i dekan Niški. Neka ih sveti Marko zagovara, štiti i brani, a svima nama nek pomogne da mi svojim životom pišemo evanđelje za ovo naše vrijeme s načinom života o kojem smo i razmišljali. Primimo sada blagoslov da bismo mogli postići sve ono što Bog od nas želi. Gospodin s vama, i s duhom tvojim, naklonimo se na blagoslov. Bože, zaštito onih koji se u te uzdaju, blagoslovi svoj narod, spasi ga, štiti i vodi, da slobodan od grijeha i siguran od neprijatelja i bolesti, ustraje u tvojoj ljubavi po Kristu gospodinu našemu. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazdan. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Kraljice neba, raduj se. Aleluja, aleluja. Jer Bog si dostojna bila nosi. More.